Sveučilište Sjever je najmlađe hrvatsko sveučilište koje budućim studentima nudi programe 11 različitih studija, a i novi su razvoj pred nama. U okviru programa koje nudimo možemo se pohvaliti da smo usklađeni sa suvremenim trendovima u svijetu, posebice u području medija, komunikacije, suvremenih tehnologija, poslovne ekonomije i niza drugih. Našim studentima su osigurana suvremena tehnička pomagala kao i široka povezanost sa sveučilištima u Europi i u svijetu preko Erasmusa i ostalih međunarodnih programa. Suradnja sa profesorima je i više nego dobra. Kao posebnu prednost bih istaknula činjenicu što imamo jako puno praktičnog rada. To je najbolji način da steknemo znanje koje će nam u budućnosti koristiti. Predavanja su interaktivne, znači nisu čista predavanja, štura predavanja, nego komuniciramo s profesorima, pričamo neka svoja iskustva, oni nam govore svoja bogata životna iskustva. Obzirom da smo sad u ovom prekrasnom prostoru koji stvarno ima velike mogućnosti za ono što nismo do sada kazali, a to je kvaliteta rada i obostrane suradnje. Možemo istaknuti da naše studente vodimo i usmjeravamo kroz različite oblike suradnje sa gospodarskim i drugim društvenim subjektima. Time postižemo i osnovni cilj visokog obrazovanja koji pored teorijskog znanja omogućuje primjenu istih u praksi. Dobro ste došli, dođite studirati nama na Sjever.